Obećano i ispunjeno. Ovim zakonom ispunjavamo obećanje biračima da će se zabraniti ugrađeni kvarovi radi kojih im skupi uređaji krepaju nakon par godina, sve radi nezajažljivosti industrije i bjesomučne utrke za profitom. Potrošači će biti bolje zaštićeni od lažnog reklamiranja i točno informirani o tome koji proizvođači proizvode dugotrajnije i kvalitetnije uređaje. Zakonom ćemo osigurati dulje trajanje uređaja, veću mogućnost popravka te jeftinije i dostupnije rezervne dijelove. Jedna od novina koje uvodimo je oznaka garantirane trajnosti uređaja koja će biti obvezna i ista u cijeloj Europi. Osim zakonski propisane garancije, proizvođači mogu ponuditi i dobrovoljnu komercijalnu garanciju trajnosti uređaja. Kako bismo osnažili položaj potrošača i potaknuli proizvođače da se natječu kvalitetom uređaja i duljinom garancije, uvodimo oznaku putem koje će kupac u trgovini moći lako i brzo usporediti koji proizvodi imaju povoljniju garanciju, odnosno koji proizvođač dulje jamči za svoje uređaje. Na primjer, proizvođač televizora uz obveznu dvogodišnju garanciju, zakonsku garanciju, daje dodatne 2 godine komercijalne garancije trajnosti. Na pakiranju njegovog proizvoda će stajati oznaka 2+2. U isto vrijeme, drugi proizvođač daje samo 2 godine obvezne garancije i njemu će stajati oznaka 2+0. Među 2 televizora izbor je jasan. U novi zakon sam uključila velik broj dobrih stvari za građane. Građani traže informacije, žele biti sigurni da ne kupuju mačka u vreći. Stoga je važan dio novih propisa posvećen točnom, odnosno lažnom informiranju. Dosadni printeri se neće praviti da odbijaju poslušnost dok toner stvarno nije prazan. Biće protuzakonito reklamirati da uređaj, na primjer perilica za rublje, ima garantiran broj radnih sati ukoliko to nije tako. Nadalje, kupcima će se morati reći ako se uređaj iz bilo kojeg razloga neće moći popravljati.